Način na koji provodimo naše dane može donijeti blagoslov i mir ili nas udaljiti od Božje prisutnosti. Biblija jasno poručuje: misli na njega na svim svojim putovima i on će ispraviti tvoje staze. U ovom videu donosimo 4 navike koje ne samo da nas udaljavaju od Božje naklonosti, nego mogu i naljutiti samog Boga. Prvo, zanemarivanje molitve. Molitva ne pripada samo jutru, večeri, nego čitavom danu. Zamislite dijete koje stalno prolazi pored roditelja, a rijetko im se obraća. Tako često i mi postupamo s Bogom. Uđemo u užurbane obaveze, a zaboravimo zahvaliti ili predati trenutke u Božje ruke. David je rekao: ujutro, Gospode, čuješ glas moj, ujutro ti iznosim molitvu i budno čekam. Ako je Isus stalno molio, koliko je i nama potrebno u svakoj prilici izazvati Boga. Kratka molitva u pauzi, u hodu ili prije neke odluke može promijeniti tijek dana. Drugo, duh prigovaranja. Koliko puta tijekom dana prva reakcija na okolnosti bude: o, pa to je tako teško, naporno je, ništa ne ide kako treba. Takav duh nezadovoljstva zatvara vrata blagoslovu. Sve činite bez kunđanja i oklijevanja. Izraelci su u pustinji stalnim prigovaranjem izazvali Božji gnjev i nisu ušli u obećanu zemlju. Zahvalnost pak otvara vrata neba. U svemu zahvaljujte, jer je to volja Božja u Kristu Isusu za vas. Svaki put kad osjetite poriv za prigovorom, odlučite izgovoriti barem jednu stvar na kojoj ste zahvalni. To mijenja srce i donosi mir. Treće, punjenje uma svjetovnim stvarima. Nije važno samo što radimo ujutro, nego čime hranimo tijekom cijeloga dana. Ako neprestano tražimo zabavu, vijesti, tračeve ili sadržaje ispunjene grijehom, unosimo korov u vrt svoje duše. Umjesto toga, ispunite srce Božjom riječju, slušajte psalme, razmišljajte o onome što je čisto i dobro. Isus je rekao: tražite najprije kraljevstvo Božje i pravednost njegovu i sve će vam se nadodati. Četvrto, naglost u odlukama. Mnogi prolaze kroz dan donoseći odluke na brzinu, bez da išta pitaju Boga. To je poput mornara koji plovi bez kompasa. Izraelci su sklopili savez s Gibeoncima jer nisu tražili Gospodnje savjetovanje. Isus je pak prije važnih odluka provodio vrijeme u molitvi. Ako je on čekao Očevu potvrdu, koliko više mi trebamo zastati i pitati: Gospode, što želiš da učinim? Čak i minuta iskrene molitve može nas sačuvati od pogrešnog puta. Bog nas poziva da kroz čitav dan budemo svjesni njegove prisutnosti. Kada odlučimo moliti, zahvaljivati, hraniti svoj njegovom riječju i tražiti njegovo vodstvo, tada svaki sat dana postaje prostor u kojem on može izliti svoj mir i blagoslov u naš život. Želite li to?